Vjerovanje u Allaha i u njegova lijepa imena predstavlja temelj islamskog vjerovanja. Božje ime, vlastito Božje ime je Allah Đelešanuhu, koje je On uzvišeni odabrao i sebe tako nazvao. Govoriti o vjerovanju u Allaha Đelešanuhu i u njegova lijepa imena prije svega podrazumijeva vraćanje na imanske šarte, odnosno osnove naše vjere. Jer prvi imanski šart glasi Amen tu billahi, vjerujem u Allaha Đelešanuhu. Zatim to dalje proizvodi vjerovanje u Božje meleke, u Božje kitabe ili knjige, u Božje poslanike, vjerovanje u sudnji dan i vjerovanje u Božje određenje. Sve pomenute stvari po najvećim dijelom i najvećom mjerom spadaju u domen gajba, odnosno skrivenog ili nevidljivog svijeta. Kada govorimo o Allahu Đelešanuhu, Islam kao vjera insistira na principu tevhida, odnosno Božje jednoće. Svima je dobro poznata jedna od najkraćih kuranskih sura po nazivom El Ihlas, koju često učimo u našim svakodnevnim molitvama, a čija je vrijednost prema komentatorima Kur'ana i prema hadisima Božijeg poslanika alihi selam kao da smo proučili ili pročitali jednu trećinu Kur'ana. To je sura Kul huvallahu ehad, reci on Allah je jedan, Allahu samed, Allah je utočište. Lem jelid wa lem juled, rodio nije i rođen nije, wa lem je kul lehu kufuwan ehad, i nikomu ravan nije. Dakle, to podrazumijeva polaznu osnovu govora o vjerovanju u Allaha Đelešanuhu i u njegova lijepa imena. S obzirom na to da smo kazali da to spada u domen gajba, odnosno skrivenog svijeta, Allah Đelešanuhu je upravo iz svoje milosti sebe opisao svojim svojstvima, odnosno sifatima, a naravno i svojim lijepim imenima, koja se u islamskoj terminologiji poznata pod sintagmom El Esma ul Husna, Božja lijepa imena. Kada konsultiramo prvi izvor Islama i prvi izvor šerijata, a to je časni Kur'an, tu ćemo pronaći brojne ajete koji tretiraju Božje ime, Božje vlastito ime Allah Đelešanuhu, ali i svakako mnoga od njegovih 99 lijepih imena kojima je on sebe nazvao. U jednom kuranskom ajetu uzvišeni kaže وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Allah je vlasnik najljepših imena, on ima najljepša imena, zato ga zovite njima. Ovo je poziv svim vjernicima, svim muslimanima, da dozivaju svoga gospodara, Allaha Đelešanuhu i njegovim vlastitim imenom, ali svakako i njegovim drugim lijepim imenima kojima je on sebe opisao. Također, Božji poslanik Muhammed a.s. je kazao u hadisu da Allah Đelešanuhu ima 99 lijepih imena, jedno manje stotinu, kojih bude naučio, ući će u džennet. Allah je nepar i voli nepar. Dakle, u ovom hadisu se misli na tih 99 lijepih imena, prije svega da ih naučimo, što nam je svakako savjet Božijeg poslanika, ali islamski učenjaci kažu da to podrazumijeva i da se vladamo, odnosno da svoj život na ovom svijetu i svoje sve radnje i težnje, životnja stremljenja, usmjerimo ka tim imenima kojima je uzvišeni gospodar sebe nazvao. El Esmaul Husna su Božja lijepa imena o kojima on opisuje svoju svemoć. Dakle, ništa nije poput našeg gospodara, Allaha Đelešanuhu, a mi trebamo stremiti ka tome da se što više držimo tih njegovih lijepih imena. Podsjetit ćemo se da i svaka bismila, svaki dobar posao koji počinjemo, počinjemo riječima Bismillahirrahmanirrahim, u kojima pozivamo na sebe Božju milost i Božju samilost, time što kažemo u ime Allaha milostivog samilosnog. Dakle, imena Er-Rahman i Er-Rahim su ona početna imena koja učimo prilikom lijepih Božjih imena. Zatim i prva sura u Kur'anu, El-Fatiha, počinje zahvalom Allahu Đelešanuhu. Nadalje će nam ona kazati da je on Maliki Jeumiddin, da je on vladar dana sudnjega. To su samo neke stvari koje bismo trebali imati na umu kada razmišljamo o Esmaul Husna, odnosno Božjim lijepim imenima. Svakako, u mjesecu Ramazanu ćemo se prisjetiti i prvih riječi objave. Prisjetit ćemo se objavljivanja časnog Kur'ana. Prisjetit ćemo se i prvih riječi objave koje su počele Iqra bismi rabbike allazi khalaq. Uči, čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara. Pored ove dobro poznate sintagme, odnosno ovog imperativa, uči, čitaj, trebamo posebnu pažnju obratiti i u nastavak, drugi dio ovoga ajeta,
gdje nam uzvišeni gospodar kazuje suštinsku poruku, a to je da sve radimo sa imenom Allaha Đelešanuhu koji stvara. Dakle, i svo naše vjerovanje i sva naša životna stremljenja, učenje, čitanje, izučavanje, studiranje, između ostalog, trebaju biti sa imenom našeg plemenitog gospodara. Upravo je mjesec Ramazan prilika da se prisjetimo tih Božjih lijepih imena. Mjesec Ramazan je prilika da ih svako od nas pokuša naučiti, svih 99. Prilika je to da se istaknu neka Božja imena i da ih pokušamo u našim svakodnevnim međuljudskim odnosima pokušati i primijeniti. Poput Božjih imena El Gafar, onaj koji mnogo prašta. Allah Đelešanuhu mnogo prašta, pa i mi ljudi uvijek težimo i tražimo oprost od gospodara svjetova. Stoga i mi moramo biti oni koji praštaju drugim ljudima, jer kako možemo očekivati i tražiti oprost od gospodara svjetova ukoliko mi nismo spremni da opraštamo drugima.